Bog je personifikacija našeg uma i duše, naše ogledalo. Ako percipiramo Boga kao dobrog, to je zato jer smo mi dobri. Ako percipiramo Boga kao milosrdnog, to je zato jer smo mi milosrdni. Ako percipiramo Boga kao okrutnog, to je zato jer smo mi okrutni. Ako percipiramo Boga kao nepravdenog, to je zato jer smo mi nepravdeni. Ako percipiramo Boga kao zlog, to je zato jer smo mi zli. Nema drugog Boga, izuzev projekcije nas samih. Ono što mi jesmo, jeste jedini naš Bog, naše ogledalo, naša slika i prilika. Kako je gore, tako je dole. Što se naših osobnih demona i đavola tiče, đavo je personifikacija našeg uma i duše, naše ogledalo. Ako percipiramo đavola kao dobrog, to je zato jer smo mi dobri. Ako percipiramo đavola kao milosrdnog, to je zato jer smo mi milosrdni. Ako percipiramo đavola kao okrutnog, to je zato jer smo mi okrutni. Ako percipiramo đavola kao nepravdenog, to je zato jer smo mi nepravdeni. Ako percipiramo đavola kao zlog, to je zato jer smo mi zli. Nema drugog đavola, izuzev projekcije nas samih. Ono što mi jesmo, jeste jedini naš đavo, naše ogledalo, naša slika i prilika. Kako je gore, tako je dole. U šta god da vjerujemo, je refleksija nas samih. Ako vjerujemo u grijehe, onda rado griješimo. Objektivno gledano, grijeha nema, jer svjesni ljudi ne mogu griješiti, jer su svjesni. Dok nesvjesnima treba oprostiti, jer ne znaju što čine, nisu svjesni. Prema tome ne mogu griješiti, naučit će ili neće, jer vole biti nesvjesni i neodgovorni. Svakako, niti Bog niti đavo, ogledala nas samih, ne mogu biti odgovorni za naša djela, nagraditi nas ili kazniti, niti nam mogu oprostiti naša djela, koja mi sami sebi ne možemo oprostiti. Nema švercanja u raj. Sa druge strane, djela koja dolaze iz srca naše duše, djela koja dolaze iz svjetlosti, jesu nagrada sama po sebi, a to su djela koja ne tražimo da nam se uzvrate. Duša u svom izvornom obliku sazdana je od čiste svjetlosti. Duša je izvorno svjetleća. Ako jesmo svjetlo, tada širimo svjetlo oko sebe, uspostavljamo red u kaosu. Ako smo dio tame, tada širimo tamu oko sebe, generiramo kaos. Ako se nalazimo u bezdanu, između svjetlosti i tame, jer smo neodlučni, tada padamo u bezdan i svjetlost i tama se poigravaju sa nama. Mi možemo služiti ili svjetlu u nama, ili tami, ili bezdanu. Kada služimo svjetlosti ili tami u nama, osjećamo moć. Kada služimo bezdanu, osjećamo nemoć, odnosno osjećamo prazninu u sebi, koju nikako ne možemo ispuniti. U stanju nesvijesti bezdana skloni smo se prepuštati drogama, alkoholu i organiziranoj religiji, odnosno slabi smo na njih. Raj i pakao su stanja naših duša koje tragaju ili za svjetlosti ili za tamu. Pakao se nalazi u strahu i grižnjoj savjesti zbog dijela koja smo počinili nesvjesno, najčešće u ljutnji i ne možemo ih se oprostiti. Tada naša nesvjesna duša boravi u tami, prožeta je tamom. Raj se nalazi u svjesnom opraštanju sebi i drugima, oslobađanju svjetlosti iz nas samih. Ne putujemo do raja, niti do pakla, mi ih stvaramo u sebi i oko sebe, privlačeći iste takve uticaje u naš život, poput kakvog kaotičnog traktora. Kako je gore, tako je dole, kako je na nebu, tako je na zemlji, sad i ovdje. Hvala na pažnji do idućeg videa, veliki pozdrav!